Na sveučilištu u Dubrovniku započela je s radom međunarodna konferencija Informacijsko društvo i globalizacija, transformacija političkog. Nakon niza znanstvenih konferencija koje su se bavile fenomenom globalizacije, ovogodišnja je posvećena njezinoj informacijsko-komunikacijskoj dimenziji, na koji način se primjenom novih komunikacijskih tehnologija mijenja društvo i koje su posljedice tih promjena. Glavne posljedice će biti što će rasti isključivanje ljudi iz modernog društva. Ovog momenta vi imate druge medije koje koristite, telefon, televiziju i slično. A u buduće će svi trebati internet. U suprotnom, bit ćete isključeni iz mnogih aktivnosti i bit ćete građani drugog ili trećeg reda, što znači da ćete imati manje mogućnosti za posao, kulturne i društvene potrebe, pa čak i za brak, ako pogledate koliko se ljudi danas bližava putem interneta. Profesor Van Dijk tvorac je pojma umreženog društva, u koje smo već zakoračili, a ono počiva na društvenim i medijskim mrežama. Vještine korištenja tih mreža bit će presudne za status pojedinca u društvu budućnosti. S obzirom na to da su u središtu pozornosti konferencije političke znanosti, najviše će biti riječi o tome što se događa s konceptom i pojmom politike u doba umreženog društva. Političke stranke, PR agencije koje rade za političke stranke također se sve više koriste novim medijima. Znači internetom kao bazičnim sredstvom, Facebookom, naravno Twitterom i svim mogućim, otvaraju se zapravo svi mogući komunikacijski kanali preko novih medija da poruka stigne biračima. U radu konferencije sudjelovat će ugledni predavači iz Nizozemske, Švedske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske.